Napokon dobre vijesti za projekt nove škole. U Cavtatu državna komisija odbila je žalbu prisiglu na natječaj koji se ticao odabira tvrtke koja će izraditi projektnu dokumentaciju. Konavoski načelnik Božo Lasić kaže, to ga nije iznenadilo. Ma dobro, ja sam se osobno nadao da će se to tako dogoditi, jer sam znao da je dokumentacija dobro pripremljena i ne bi trebalo to biti razloga, ali evo, nažalost, ozira čovjeka svega, uvijek jedno te isto ponavljam, da je način tih javnih nabava, vođenje javnih nabava, čekanje žalbenih rokova i svega ostalog toliko predugo da često puta pojedini projekti itekako kasnije, a neki se čak ne ostvare zbog tih i takvih stvari. U općini su zadovoljni jer kažu na projektu škole, jako važnome za cijele Konavle, radi se naporno. Imamo idejno rješenje napravljeno, imamo potrebe te suglasnosti koje smo u međuvremenu sve dobili i priskrbili od strane nadležnih ministarstava. Dakle, imamo, ajmo reći, imamo 2-3 koraka već naprijed. Ide se s otijem. Ja se nadam da će se to što prije završiti, ako ne do, pa ajdemo reći, do konca ove godine, možda početkom iduće, a možda i prije. Tu morate imati u vidu da su tu i dvije građevinske dozvole. Građevinska dozvola za izgradnju osnovne škole Cavtat i građevinska dozvola za izmještanje visokonaponskog kabela koja ide preko te čestice. Što se tiče samog financiranja projekta, održano je više sastanaka s resornim ministarstvom. Ali nadam se da će velika pomoć od države biti, jer su oni umeđu vremenu stvorili zakonske pretpostavke. Kao što znate, prije se takav nije se moglo kroz proračun sufinancira, zakon je promijenjen, to sad može napraviti, ali isto tako nas raduje vijest i ta informacija koja nas je još više ohrabila, to je da će se osnovne škole vrtići moć financirati iz fondova za oporavak i razvoj. Dodajmo kako općina Konavle priprema i projekt vrtića u Cavtatu koji je korak do dobivanja građevinske dozvole.